Glava 14. Obrati se Izraele ka Gospodu Bogu svojemu, jer si pao svojega radi bezakonja. Uzmite sa sobom riječi i obratite se ka Gospodu, recite mu, oprosti sve bezakonje i primi dobro, i daćemo žrtve usana svojih. Asirac nas ne može ispaviti, nećemo jahati na konjima, niti ćemo više govoriti dijelu ruku svojih, Bože naš, jer u tebe nalazi milost sirota. Iscijelit ću otpad njihov, ljubit ću ih drage volje, jer će se gnjev moj odvratiti od njega. Biću kao rosa Izraelu, procvjetaće kao ljiljan i pustit će žile svoje kao drveta libanska. Raširit će se grane njegove i ljepota će mu biti kao u masline i miris kao libanski. Oni će se vratiti i sjedjeti pod sjenom njegovom, rađaće kao žito i cvjetaće kao vinova loza. Spomen će mu biti kao vino libansko. Efraime, što će mi više idoli? Ja ću ga uslišiti i gledati, ja ću mu biti kao jela zelena, od mene je tvoj plod. Ko je mudar, neka razumije ovo, i razuman, neka pozna ovo, jer su pravi putevi Gospodnji i pravednici će hoditi po njima, a prestupnici će pasti na njima.